Dobro večer. Važnu ulogu u pripremi i vođenju svakog rata, ali i pri potpisivanju mira igraju mediji. I zato je vlastima potrebno da budu poslušni i disciplinovani, da ne talasaju previše, a kada nešto objave, da to bude informacija koja je potekla sa državnog vrha ili sa kojom se vrhuška slaže. Ovo bismo mogli nazvati starim receptom za disciplinovanje i upotrebu medija u političke svrhe. Posle napada na Ukrajinu i oni najuporniji ruski mediji su ućutkani, što smo videli u filmu F@ck this job. Da li je medije moguće ućutkati, kada i po koju cenu, samo su neke od tema koje ćemo otvoriti sa večerašnjim gostima. Tu su gospodin Veran Matić, predsjednik Komisije za istraživanje ubistava novinara, gospodin Branimir Bata Grulović, moramo kažem Bata, svi znaju kao Bata, on kao Batu, vi ste novinar i producent dugogodišnji i jedan od naših, možda tako kažu, najuglednijih spoljnopolitičkih komentatora, gospodin Boško Jakšić. Dobro mi došli i da vidimo jeste pogledali film. Jeste. I šta mislite o filmu? Za Verana pitanje da li situacija ili situaciju u filmu podsjećaju malo i na ono što se događalo sa radijom B92 90-ih. Pa ima elemenata koje su slični. Uvijek je to isto kada je reč o medijima, represiji prema medijima. U ovom slučaju ima dosta specifičnosti upravo zbog toga što je i B92 na neki način bio zabranjen unutar zemlje i onda smo mi morali vani da idemo, postavljamo predajnike oko zemlje. U ovom slučaju to nije moguće. Ekipa je nastavila da radi vani sa preko društvenih mreža i tako dalje, što je danas komotnija nekakva situacija. Mi smo morali da postavljamo predajnike koji su veoma masivni, masovni i da kršimo praktično puno međunarodnih telekomunikacijonih zakona i tako dalje. Tako da, izveštavanje iz rata koji se ne vodi na vašoj teritoriji, to mislim na ono 91. 95. također je nešto što je slično ovoj sadašnjoj situaciji. Moram da kažem da ove godine i sve ostalo, znači odnos prema novinarima, od početka rata u Ukrajini, odnosno agresije Rusije na Ukrajinu, ubijeno je 10 novinara. I to je bilo i tipično za ratove na ovim prostorima i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, pre toga i u Bosni i Hercegovini, a posle toga i na Kosovu. I najveći broj tih slučajeva nikada nije razrešen. U ovom trenutku, na primjer, ima 17 ubijenih, od čega 15 nestalih na Kosovu. Mislim da se niko time ne bavi. Tako da je to nekako slika i prilika kada imate rat. Ja ne sjećam se da smo mi imali neku određenu vrstu izražene zabrinutosti i straha za svoje živote. Jednostavno, to je bio posao koji smo obavljali i koji je nosio sa sobom zaista velike žrtve. Mnogi ljudi su ubijeni, mnogi su sa velikim traumama izašli iz tog rata. Ali uvijek je to tako, samo se menjaju tehnologije i mogućnosti kada je reč o izveštavanju. Ali u određenim trenucima pita se čovjek da li mi je sve ovo trebalo u životu. Sećam se situacije, budući ste mi bili urednik na 92. dugo godina, kada su vas uhapsili 99. godine, rekli ste nam posle da ste sedeli u zatvoru bez pertlje i pitali šta se meni ovo događa u životu. Mislim, u jednom trenutku zapita se čovjek vredi li rizikovati život ili je ono, jednostavno si u poslu i to je jedino moguće tako. To je bila jedna situacija koja je vrlo specifična. Znači, kad god vi imate šansu da se borite, ja nikada o tome nisam razmišljao. Ovo je bila situacija u kojoj je počelo bombardovanje Srbije i Jugoslavije i ja sam stavljen u pritvor zatvora u 29. novembra koji je bio iseljen. Znači, policijska stanica koja je iseljena, samo smo mi u zatvoru bili u toj stanici čuvari. I kada nemate mogućnost da, ne znam, nešto uradite, onda je zaista taj osjećaj bespomoćnosti nešto što vas zaista duboko potresa i počinjate da razmišljate šta da radite, koji je vaš sljedeći potez i tako. Pa to što vi kažete o ovim mladim ljudima, entuzijastima pre svega u filmu, da li je premisa bila pogrešna da mogu raditi u zemlji koja je sve apsolutno kontrolisano, bar što se medije tiče? Zato što prvo ja podržavam uvek mlade i mislim da mladi i njihova ambicija je nešto što treba podržavati od nas starijih. Naravno da su oni bili naivni, verujući da mogu da rade slobodno u zemlji koja po Ustavu ima apsolutno sav medijske slobode. Ali iz vreme Staljina u Sovjetskom savezu, Staljinov ustav je bio isto vrlo progresivan. Kad pročitate o pravima, tim građanskim i slobodama i izrašavanjem. Jeste, to se uči na fakultetu, da nema zamerke ako pogledate formalno. Jeste, međutim, suština je sasvim drugačija i, nažalost, ti mladi ljudi su poverovali da žive u nekom novom vremenu u 21. veku i da mogu da rade baš ono što su zamislili i kako su zamislili. Paralelu vuči između događanja u Rusiji danas i ono što je bilo kod nas u 90. godina je malo teže, mada i kod nas je bilo dosta represije na medijima. Ja se sjećam pre 8. sednice, one čuvene, 88. godine sam radio na televiziji Beograd i već je tada uređivačka politika skretala ka ratno-huškačkoj. Ja sam to intuitivno osetio i jednostavno sam sebi rekao, slušaj, ti nećeš raditi propagandu, i dao sam otkaz i otišao sam. Vrlo kratko posle toga mnogi ljudi su ostali bez posla. Doajeni te televizije, jel? Mogli su da dođu samo na onaj plato pred Takovsku, nisu mogli da uđu u zgradu. Onda se osniva i nezavisno udruženje novinara, jer je udruženje novinara Srbije isto bilo na neki način kontrolisano od strane medija. Ja sam počeo da radim za strane televizije i ono što je vrlo interesantno, mi smo imali manje problema, recimo, nego što je imao Veran i B92. Ste radili za Reuters, vi ste šef biroa za Balkan. Tada još nije bilo Reuters televizije, zvala se Visnews. To je bila britanska agencija, odnosno nije to bila britanska, to je međunarodna agencija sa sedištem samo u Londonu. A kako objašnjavate da je manje pritisaka bilo prema stranim medijima? To je za mene bilo ovako vrlo interesantno. Ja sam kao tamo odgovorno lice bio pozivan na informativne razgovore, ali nisam doživeo hapšenja i tako dalje. Ali sam doživeo i osetio dobre batine od pendreka na ulici prateći događaje. I ne samo ja, nažalost, kasnije, kad je krenuo rat i u Hrvatskoj i kasnije u Bosni, svedočio sam ranjavanjima i pogibijama kolega. I to je zaista teško. Dan danas, kada se setim nekih scena, jednostavno trudim se da zaboravim, a ne može da se zaboravim. U svakom slučaju, mediji su bili pod pritiskom i to ozbiljnim pritiskom. Ali ne biste pravili paralelu sada sa onim što se dešava? Pa nije baš 100% tako. Zašto nije 100% tako? Prvo što je Rusija mnogo veća zemlja sa mnogo više medija nego što je bilo ovde. Pazite, kad je bio 9. martovski protesti, oni čuveni protesti, tada je pokušaj bio da se spreči da bilo kakva informacija o tim protestima izađe u svet. Jednostavno, pošto je televizija, tehnologija tada takva bila, mi smo zavisili od mesto emitovanja u zgradi televizije Beogradu. Odakle se slalo dalje. Odakle se slalo dalje. Međutim, šta se dogodilo? Pošto smo još uvijek nismo bili pod sankcijama te 1991. godine, ja sam imao pasoš kod sebe u džepu, slučajno. I ja sam izvadio kasetu iz kamere i otišao na aerodrom i seo u avion i otišao u Rim. U međuvremenu se uspostavila komunikacija s kolegama u Rimu. Tamo me sačekao neko, ja sam mu bacio kasetu samo preko onog konopca. Vratio se u isti avion i vratio se u Beograd i nastavio da radi. I slike su, dok sam ja došao u Beograd, već otišla u etar. Ceo svet je video to. Tako da onda se neko setio, kaže, može da se emituje. Ali od tada do danas se sve mnogo ubrzalo. Jeste, i tehnologija se promenila. Da, i tehnologija se promenila. Danas vi jednu televiziju možda stavite u ranac. Tako je. Ali u ono vreme kada... Sad ćemo pričati da li nas je tehnologija unapredila ili unazadila u jednom trenutku. Samo da mi se vi, gospodine Jakšić, osvrnete na film i da vas pitam šta mi zapravo znamo, koliko znamo šta se događa u Rusiji. Posle ovog filma čovjek se zapita da li uopšte ima pravih informacija. Znači, više znamo šta se događa u Ukrajini nego u Rusiji. Ovo je tipična priča iz jednog totalitarnog režima kao što je Putinov. Dakle, priča o mladim entuzijastima, zaljubljenicima i posvećenicima svog posla koji rizikuju sve, stalno im upada policija, zabranjuje ih pa oni ponovo se dižu na noge. Dakle, to je za takve sisteme, to je borba za istinu u režimima gde vlast smatra da je istina samo ono što ona kaže. Dakle, to je tipična ta priča koja priča Davida i Golijata, ali u kojoj, za razliku od legende, nije obavezno da David pobedi. I u krajnjoj liniji vidimo sada da je televizija Dožd zabranjena i vjerovatno neće funkcionisati sasvim sigurno dok traje rat, a posle ćemo vidjeti šta će biti. I sada dok sam slušao kolege, palo mi je na pamet, pošto želite to poređenje sa našom situacijom 90-ih, pa evo, nisam siguran. Palo mi je na pamet uvod u Tolstojevoj Rat i mir, gde on kaže da su sve porodice srećne na isti način, a nesrećne svaka na svoj način. Ja bih rekao da su medijske grupacije, medijski krugovi, nesrećni svaki na svoj način, a svi oni koji su srećni, koji mogu da obavljaju novinarsku misiju, su srećni na isti način. Dakle, mogu slobodno da rade, a ovo je nešto potpuno drugo. I teško je zaista povlačiti te paralele. Naravno, taj opšti ambijent jeste sličan, ali dalje ima suviše, te priče meandriraju po nacionalnim tokovima, pa u krajnjoj liniji i u vremenu u kome se događaju, jer nije isto ono što se događalo pre 30 godina sa ovim što je sada. U krajnjoj, pomenuli ste sada i novu tehnologiju, društvene mreže koje su bitno promenile i imaju pozitivne, a plašim se i više negativne uticaje na slobodno novinarstvo. Ovo sam poredila sa 90-im zato što me trenutak u kojem se oni svako malo pakuju, traže nove lokacije i ne mogu da nađu. Ovdje ima dosta ljudi na televiziji Insider koji su potekli sa 92-ki i prosto ja sam se prepoznala u nekim situacijama, zato sam pitala, ali da li je opšti kontekst takav, to sam mislila da mi objasnite, zato sam pitala za 90-te i situaciju. Ima velika razlika, mislim da je ovdje agonija u Rusiji traje jako dugo. Ja bih pre B92 poredio sa Radio EHO Moskve. Dakle, to je ta sudbina i oni su početkom 90-ih osnovani i zaista su bili ono što je bio pandan B92 u Moskvi, pa su onda u nekom trenutku morali da raznim dokapitalizacijama dođu, izgube većinsko vlasništvo i dođu na, ne znam, 40% vlasništvo. Gazprom je postao većinski vlasnik i naravno Gazprom je sad došao glave jer je to sad takva nekakva situacija u kojoj je to bilo jasno da će se ugasiti Radio EHO Moskve. Ali 90. godina kod nas je bilo mnogo više nekog optimizma i mnogo više nekog rasta. Dakle, iz svake nekakve zabrane mi smo izlazili jači. To ovdje nemamo. Ovdje scena gubi substancu iz trenutka u trenutka. Znači, mi smo 1994. godine osnovani asocijacijom nezavisnih elektronskih medija, bilo 7 članica radio televizije na celoj Srbiji, Crna Gora. A 5. oktobra smo imali više od 90 raznih entiteta koji su bili u našoj asocijaciji. Znači, raslo se svake godine. 1997. godine je bilo zabranjeno oko 70 radiostanica i televizijskih u Srbiji. Sve su se vratile, ja mislim, ponovo u eter. Preživili smo to bombardovanje i zabranu i Šešeljev zakon ili kako god ga zvali. I opet je bio nekakav rast. Opet smo išli dalje. U ovom slučaju nekako, bez obzira što ta tehnologija daje više šanse, ni u slučaju Belorusije, ni u slučaju Rusije nije dala mogućnost da se mediji na takav način razvijaju. Nama jeste. Kao da smo nekako ipak ugrabili prednost u korišćenju novih tehnologija u odnosu na režim. Ili možda režim to u tom trenutku nije baš registrovao. Nama je to jako pomoglo da se osjećamo nekako već od 1996. godine neuništivim. Dakle, da nas ne može zabraniti jer smo napravili takvu mrežu da ako nema B92 onda se ide iz Pančeva, ako ne iz Pančeva ide se iz Kragujevca i tako dalje. Ako ne iz tih mesta onda iz Bijeljine. Dakle, na Majevici smo imali predajnike 2000. godine kad smo bili zabranjeni četvrti put. Da uskoči malo da ne budemo sve vreme u Srbiji 90-ih. Jer koliko sam shvatio, tema je sadašnji rat. Čini mi se da mnoge stvari su se promenile u odnosu na ovo vreme koje pominje Veran. Ne samo u Srbiji, nego i globalno. Ovo je prvi konflikt u kome su mediji masovno sankcionisani. I na jednoj i na drugoj strani. Dakle, Russia Today i Sputnik su odmah bili zabranjeni u etru Evropske unije. Rusija odmah odgovorila zabranom BBC-a, Radio Slobodne Evrope, Deutsche Welle-a. To se ranije nije događalo. Druga stvar koja je bitno boji ovaj ambijent drugčije od onih tih vremena je da danas živimo u vreme medijske konfuzije. Danas postoje oni mediji koji treba da se bore za istinu su suočeni sa postistinama. Mediji kojima su činjenice svete su suočeni sa alternativnim činjenicama. Prema tome... Konkretno to znači? Pa to znači da... Moj utisak je da smo dalje od istinskih informacija, oni koje bi želeli da imamo, pa ih posle pustite, možete slobodno da ih komentarišete, ali da smo dalje od toga nego što smo bili. I sa jedne i sa druge strane. Dakle, Putinova propaganda i njegova ta mašinerija je brutalna. To nema nikakve sumnje. Kazneni zakoni, ako se pomene rat, 15 godina zatvora, iako bih ja dodao malu dopunu ili korekciju vaše najave. Rusi sada više znaju o ratu nego što je to bilo u februaru. Posebno posle ove regrutacije i najave 300.000 mobilisanih vojnika, mnogo otvorenije se priča o ratu. Dakle, ne bi 100.000 u javnom prostoru teško, ne znam. Tada da, ali danas to već probija i mnogi se usuđuju da rizikuju da kažu rat. Pa čak i zvaničnici. Vi imate sada ovog jednog od komandanata u Hersonu koji javno kritikuje preko Twittera generale i ministre, vojno i političko rukovodstvo Rusije. Kadirov je kritikovao isto. Jeste. I on je... Prema tome, što duže ovaj rat traje, na način na koji traje, to se borba za istinu pojačava. Da li će se ono završiti isto kao što je završeno u ovom filmu? Moguće je. To bi bio još jedan od uspeha represije koja traje decenijama. Ali to je još, bio bi samo još jedna pobeda, da tako nazovemo, na putu koja vodi porazu. Dobro. Da zastanemo sad ovde. Imamo na vezi Zoranu Bojić. Ona je novinarka agencije BETA koja je dugo godina živela u Rusiji i izveštavala odande, i to ne samo za BETU. I Zorana je pogledala film i možda je njoj bilo najteže jer je ona poznavala ove ljude koji su u filmu govorili, koji su se pojavljivali. Dobroveče, Zorana. Dobroveče, da. Ovo je zaista jedna teška i tužna priča i, nažalost, nije jedina kada je reč o ruskim medijima. Mnogi mediji na taj ili sličan način ugašeni. Mnoge redakcije su se raspale, mnogi ljudi su otišli iz zemlje, kao što je slučaj sa Doždom, nažalost. Dožd je bio jedno svetlo, jedan u tunelu. Dožd je bio jedna stanica, jedina televizija koja je mogla da pruži drugačiju informaciju od državnih informacije. Dožd je bio skup mladih ljudi, entuzijasta, koji su bili vrlo požrtvovani, trudili se da budu profesionalni i objektivni. Ti mladi ljudi nisu se štedili. Prelazili su iz tačke u tačku, rešavali probleme u hodu. I nažalost, evo, tako se završilo, ali to nažalost, opet kažem, nije jedina redakcija. Pomenuli ste u razgovoru EHO Moskve, istu priču je prošao, možda malo lakšu, jer je ipak Aleksej Venediktov bio neko lice koje je na neki način sarađivalo sa Kremljom, razgovaralo sa Kremljom, ali svejedno to nije bilo dovoljno da Venediktov nikada nije glavni urednik, nije stao na stranu rata i zato je i taj radio ugašen kako je ugašen. I list Novaja Gazeta, ali tako? Mislim, šta možemo onda čuti o tome šta se dešava u Rusiji? Kakva je situacija u Rusiji? Ili imate informacije od kolega? Kako je tamo raditi? Šta je sa stranim dopisnicima? Da li oni imaju akreditacije? Da li mogu da izveštavaju? Domaći, odnosno ruski novinari su uglavnom oni koji su protiv propagande, oni koji su protiv rata, protiv mobilizacije. Odavno su već, to jest od marta, na primjer, od početka rata, 24. februara je počeo, mada ga zovu specijalna operacija, su otišli u susedne zemlje ili u zemlje Zapadne Evrope i odande pokušavaju da nešto rade. Novinari neke akcije kao što su Dožd, kao što je EHO Moskve, pokušavaju da izgledavaju preko Telegrama, preko YouTube kanala. TV Dožd, na primjer, okupio ljudi u Rigi, oni su se tamo okupili jedna grupa i tako izveštavaju svake večer u 8 sati po moskvanskom vremenu, odnosno u 7 po beogradskom, srednjeevropskom, i imaju vesti iz Ukrajine, iz Rusije i daju jednu i drugu stranu. Kada je reč o stranim novinarima, njima je sad otežan posao, odnosno otežan i uopšte boravak u Rusiji, jer ranije su novinari dobijali akreditaciju na godinu dana. Sve moje kolege smo dobijali na godinu dana i mesec dana uoči isticanja akreditacije vi morate podnesti određene dokumente, zahtev i onda produžavate akreditaciju. Sada je, od kada je počela takozvana vojna operacija u Ukrajini, to je smanjeno na 3 meseca. Oni su primorani na svaka 3 meseca da produžavaju akreditaciju. Tim u vezi je komplikovana takođe i dobijanje vize radne, boravka, sređivanje svih ostalih dokumenta. Želili smo se kolege da imaju problem sa tim. Ja ne znam da li ćete se i kada vi vraćati u Moskvu na svoj stari posao, ali tamo dok ste radili i vi i vaš suprug ste bili označeni kao novinari koji nisu režimski, je tako da kažem. I imali ste situaciju 2011. godine, budete prebijeni i to da imate nagnječenje mozga. Mediji su ovdje izveštavali o tome, ali ne znamo epilog priče. Hvala Bogu, ja vidim, sada ste dobri, nastavili ste da radite, ali da li su počinioci kažnjeni? To nam je ostalo nedorečeno. Da, ne volim baš mnogo da pričam o tome, ali u redu. Oni su kažnjeni, ali po našoj oceni smešno. Trebalo je da dobiju, prvi zahtev tužioca je bio da dobiju 2 do 3 godine zatvora, zato što su radili. Na sledećem suđenju, odnosno poslednjem suđenju, da, izvinjam se, na narednom suđenju tužilac je dodao da treba da odgovaraju i društveno korisnim, ne samo zatvorom, nego i društveno korisnim radom. Da bi na poslednjem suđenju odustao od krivične, odnosno od kazne zatvora i ostavio samo društveno korisni ili prinudni rad, kako se već on naziva, od 3 meseca. Tako da dobili su momci po 3 meseca prinudnog rada i na tome služi. Šta reći? Hvala vam, Zorana, na ovom uključenju. Želim vam svako dobro. I sada, Verane... Možete sami da izvedete da ja ne govorim o čemu je ovde reč, kada je reč o suđenju. Nažalost, možemo da izvedemo zaključak, a volila bih vas da pitam, da prokomentarišete, da prebijete novinar i onda tužilac traži tako oksimonom smanjenje kazne i na kraju budete kažnjeni za nanošenje ovako teških telesnih povreda društveno korisnim radom. Pa uglavnom su ovakvi napadi veoma često proizvedeni od strane državnih organa, državnih institucija preko nekih ljudi, tako da ne čudi da i mi smo imali jako puno takvih situacija. Država ni ne trudi da stvori privid da nema veze sa tim. Pa upravo je poenta zastrašivanje. Dakle, sa jedne strane zadovoljava se nekakva forma, ali je ideja bila i sa prebijanjem, možda čak i pokušaj ubistva, zastrašivanje kada je reč o bavljanju, profesionalnim bavljanjem poslom. Ovdje je sad zanimljivo, mislim, da oko Vukovara, oko okupacije, tako kažem, Vukovara, mi smo emitovali na B92 džinglove kojima smo pozivali mlade ljude da napuste ili da beže od ovih pozivara. I objavljivali smo džinglove sa savjetima advokata kako da to urade, na koji način da napuste zemlju. Pa smo objavljivali onda gde kome se javiti u Segedinu ili u Nemačkoj i tako dalje, da dobijete pomoć ako ste pobjegli od rata i tako dalje. Dakle, i to nije baš... Preživjeli smo takve situacije i to je zaista velika razlika. Velika razlika između ove situacije u kojoj je danas Rusija i ove kod nas. I naravno i svake godine se menjalo i kod nas u ono doba puno toga, ali je uvijek postojao unutar zemlje, postojalo je vreme, postoje naša borba pa danas, pa ne znam, postoje Studio B, pa neko vreme nije postoji i tako dalje, B92. To su bile nekakvi stubovi koji su razvijeli priču. Danas mi je zaista jako teško da kada vidim situaciju u Rusiji, mi smo nekoliko puta pokušavali da damo signale da bismo pomogli ovde nekome ko bi želeo da dođe u Beograd ili u Srbiju da radi Srbije. Međutim, to je dosta teško s obzirom na činjenicu da ovde je bio jedan sastanak opozicije, dela opozicije ruske, pa je onda postoji veoma opravdane sumnje da su dati podaci odavde službeno o tom sastanku i neki transkripti i tako dalje koji su poslužili posle toga za proganjanje tih ljudi. Dakle, ja bih zaista znam koliko je nama 90. godina predstavljala međunarodna solidarnost, pomoć. Koliko nam je to bilo i ohrabrenje. Pa iako nekada nije bilo to konkretna pomoć, ali da neko misli na vas i da se učestvuje u vašoj situaciji i širi dalje tu ideju, to je za nas značilo jako puno i zbog toga je jako važno da naše kolege iz Rusije gde god da su budu podržane i da imamo tu solidarnost sa njima. Da, svakako. E sad imamo SICEK mrežu. To je mreža portala za proveru činjenica iz jugoistočne Evrope. Oni su objavili istraživanje za 150 dana rata u Ukrajini preko 1500 dezinformacija u regionu. Ajde sad da mi to prokomentarišete. Znači, mi ovde imamo, ne samo kad pričamo o Rusiji, nego i ovde imamo problem tamo o tome kako se izveštava o tom ratu. Nije samo problem u Rusiji, to je u celom svetu je problem takozvani fake news, lažne vesti. To je poplava tih lažnih vesti i to je otišlo zahvaljujući modernoj tehnologiji korak dalje. Sad imamo svedoci smo takozvanog deepfake-a. Znači, to je još nešto žešće. To je montaža, da. Sa montažom. Jeste, možete svakome da stavite u usta da to izgleda apsolutno prirodno, da je rekao nešto što u stvari nije rekao. Tako da današnja savremena tehnologija i ove društvene mreže koje je kolega Jakšić pomenuo jesu u stvari generisale more informacija koje se šalju, potpuno neproverene i tako dalje i tako dalje. Tako da ništa ne čudi da je, ja mislim da ima čak i više od 1500. Oni su za tih 150 dana toliko iščekirali. Među medijima iz Srbije su... U Srbiji, gledajući region, bilo najviše tih lažnih informacija. Nešto bi bilo u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Među medijima iz Srbije dominirali su tabloidi, a među društvenim mrežama Facebook. Pazite, nisu ni ovi, kako se zove, zapadni mediji imuni od laži i prevara. Nekada, što kažu, etalon pravog novinarstva je bio New York Times, je li tako? Pa je New York Times na kraju priznao da su lagali kad su izveštavali o ratu u Iraku. Isto se dogodilo sa US Today, koji je također rekao da su iznosili lažne podatke. I redom, pa čak i BBC, koji se još uvijek smatra kao jedinim istinitim, pravim medijom i javnim servisom. Znači, svi, niko više, u stvari bolje rečeno, nije imun na takvu vrstu novinara. Analitika je jednostavno nestala iz medija i preovladala je propaganda i loše novinarstvo. Tako da, kad sam pomenuo BBC, moram da kažem, recimo, da je gospođa Thatcher za vreme njene vladavine pokušavala sa njenim torijevcima da uništi BBC. I to je bio žestok rat koji je bio potpomognut od raznih ministara u vladi gospođe Thatcher. Sve to objavljeno u jednoj knjizi Davida Handija, koji se zove BBC 100 godina emitovanja. Naravno, tu je doprineo, pomagao Torijevcima i Tačarki i Murdoch, Rupert Murdoch. Međutim, jednostavno narod, gledaoci, publika u Britaniji... Oni prepoznaju BBC kao svoj servis. Da, ali pazite, sve manje. Poslednji podaci govore da su ljudi toliko postali zavisni od društvenih mreža da sve manje gledaju... Televiziju kao tako, dobro. Da. Tako da, znači, nijedan medij u svetu nije imun od tih stvari. Ako pogledate, sada se vratimo na neko vreme rata u Bosni, na primjer. I ako napravite ozbiljnu analitiku kako su izveštavali zapadni mediji, kako ovi drugi, vidjet ćete da su uglavnom na našim medijima ili recimo na nekim, ajde da kažemo, ruskim i ovim medijima uglavnom bili kako Srbi idu i napadaju. A zapadni mediji su uvek pokazivali žrtve koje su posljedica tog napada, znači žrtve muslimana. Nikad niste videli, recimo... Dobro, taj stereotip je došao i do hollywoodskih filmova, nažalost, o zlim Srbima i tako dalje, koji su u dobrim delom, verovatno, 90-ih iskreirali mediji. Ali sad, mislim, da vidimo šta ćemo sada sa napretkom tehnologije i načinom izveštavanja. Zato što tehnologija ne znači da se menja mišljenje i način razmišljanja. Ona je samo dobar alat. Evo, gospodin Jakšić. Trebalo bi. Trebalo bi, da. Pa jeste li, tako. Ali nije. Plašim se da nije. Dakle, činjenica da je sve više ljudi širom sveta koji gube poverenje u mediji je pitanje za medije. Da li su u stanju da se izbore za svoju poziciju, nezavisnu? Da li su u stanju da funkcionišu po profesionalnim uzusima u zemljama gde su na ovaj ili onaj način pritisnuti? Kada bi mi govorili samo o Rusiji, Kini, Turskoj ili Saudijskoj Arabiji ili Egiptu kao zemljama u kojima se guši sloboda medija, onda bi to bilo dobro. Ali ako objektivno posmatramo, mediji su se polarizovani i jedni druge guše po Americi kao legat Trumpa koji danas postoji. U Evropi isti simptomi se javljaju. Jedna Grčka je pala na posljednje mesto slobode, medijskih sloboda iza Bugarske. Dakle, čak i zemlje sa razvijenom demokratijom. Da ne govorimo o Mađarskoj, Poljskoj ili Sloveniji u Janšino vreme. Drugim rečima, mi se suočavamo sa jednim fenomenom jako lošim koji postaje i dobija globalne dimenzije. Istovremeno se u igru uvodi nešto što ja odavno pratim i odavno me nervira, moram da priznam, a to je takozvano patriotsko novinarstvo, koje je sada u najboljem izdanju se vidi u Ukrajinskom ratu. Patriotsko novinarstvo ruskog stila, patriotsko novinarstvo zapadnog stila. Mnogo toga se gubi od novinarstva u toj trci za patriotizmom. Iznenadit ćete se jer pojam patriotskog novinarstva negdje kod nas odmah navodi na ideju da je to produkt nekih sovjetskih vremena. Ne. Prvi koji je promovisao patriotsko novinarstvo je bio ikon američkog novinarstva Walter Cronkite, koji je rekao, parafraziram, u ratu sve što kaže suprotna strana je laž i neistina, u ratu sve što kažemo mi je puna istina i tačnost. Pomenuta Margaret Thatcher je u vreme Falklandskog rata, zato se bila i okomila na BBC, na krstarice i ratne brodove ukrcavala samo novinare za koje se smatralo da su patriote. Dakle, taj koncept koji je naravno zdušno prihvaćen i razvijen do grotesknih razmera na istoku, koji postoji ovdje i ovdje isto se ponavlja, je li tako, ona čuvena Trumpova izreka da su novinari neprijatelji zemlje, unosi dodatnu konfuziju u to loše stanje u kome živimo. Jeste, ali... Mi nismo samo da... Mi, recimo, mnogo toga čujemo u toj borbi za propagandnu prevlast. Mi čujemo jako mnogo toga šta radi Rusija. Ali ne čujemo da su Ukrajinci plasirali recimo videoklipove koje su skinuli sa videoigrica. Kako neki pilot njihov heroj kod Hersona obara ruski avion. Da su kopirali jedan video kako devojčica kaže ruskom vojniku idi kući, a ne radi se o maloj Ukrajinki, nego maloj Palestinki, koja izraelskom vojniku kaže da ide kući, a klip je snimljen pre 10 godina na zapadnoj obali. Dakle, u toj potrebi da svoju stvar pokažete u što boljem svetlu, se čine mnogi faulovi i čine se na obe strane. A gubitnička strana je istina i ono novinarstvo. Dakle, ja sam imao primjer taj, ja sebe smatram da sam profesionalac, zato i ne verujem u patriotsko novinarstvo, jer patriotsko novinarstvo je samo novinarstvo, ono je i nadnacionalna kategorija. Ako se borite za istine i uzvu se profesije. I zato mi se Ratko Mladić javljao u vreme ratova u Bosni i rekao da neće više da me vidi. Jer sam ja koristio iste parametre profesionalne koje sam koristio izveštavajući raznih ratova po svetu. To je uvek večita borba između medija i sveta politike, između interesa država i interesa medijskih, koji su definisani, dakle, onom što sam pomenuo, činjenice su svete. Ali ispada da vrlo često činjenice nisu svete, nego su podložne različitim interpretacijama. Pa ih na jedan način interpretiraju na Happy televiziji kada pokazuju ukrajinski rat, koji je najgora propaganda ruska, kako ja vidim, mislim da ni onaj Vladimir Solovjev, koji je glavni propagandista Kremlja, ne vodi takve emisije. Dakle, to su onda slobodne interpretacije koje nas sve stavljaju u konfuziju. Ako mi dozvolite samo, švedska jedna agencija je radila istraživanje u jugoistočnoj Evropi koliko građani veruju medijima. I poražavajući su rezultati. Praktično niko ne veruje. Jedino su u Bugarskoj rekli da veruju svojim medijima i to je svega 35% ispitanika. U svim ostalim zemljama jugoistočne Evrope... A te ankete umeju da variraju u zavisnosti od toga kakav je trenutak i kako... Ali dobro, svakako govorimo o kredibilitetu. Ali je dobar pokazatelj. Drugo, jedno svrstavanje novinara na jednu ili na drugu stranu po meni ne bi smelo da bude dozvoljeno. Ali, s druge strane, vi tvrdite da nezavisni mediji ne postoje. Ajmo sad malo o tome. Ne, pa ja mislim da ne postoje nezavisni mediji. Zato što dominira, pazite, većina medija u svetu je privatno vlasništvo. sprega između vlasništva, oglašivača i politike je teško dokaziva, ali ona postoji. Po pravilu, recimo, ako je privatni medij, ja kao vlasnik, sa vama kao urednik, dogovaramo o uređivačkoj politici i dalje moje mešanje u program ili u sadržaj medija se ne dovodi u pitanje. Ne smem to da radim. Međutim, vlasnici šta rade? Direktno određuju šta će se raditi. Ljudi, novinari, zaposleni, pogotovo ovde kod nas, iz straha da ostanu bez posla, jednostavno pa i slepo možda izvršavaju ove naredbe onoga ko je vlasnik. Tako da, vrlo je kompleksno pitanje, vrlo je, nažalost, tužna situacija u medijima. Ja sam 43 godine radio besprekidno u medijima, uglavnom u televiziji. I mogu vam reći, svedočim kako se ta televizija transformisala. Od jedne ozbiljne medijske kuće, govorim sad konkretno o televiziji Beograd, gde je moja karijera započela, gde smo učili kako treba biti novinar. Moraš da proveriš svaku informaciju pre nego što objaviš. Moraš da imaš najmanje dva izvora, pa ako imaš jedno mišljenje, moraš da imaš i drugo mišljenje i tako dalje. To više ne postoji. Dobro, predavali ste u školama, verovatno ste i studentima. To isto pričali, pa opet nije tako. Ja volim da kažem i vrlo često govorim kad god imam prilike da je u svetu novinarstvo kao profesija umrlo i da se već osjeća smrad te truleži. Zato što mnogi profesori na medijskim studijima, jedan profesor koji je predaje etiku na New Yorkskom univerzitetu je rekao, kaže, ja predajem etiku novinarima, nažalost, taj predmet više mojim studentima nije potreban. Ja kad razgovaramo sa bankarima u misiji, oni kažu također nema etike. Pričali smo ovdje o bankarima, o Wall Streetu i tako dalje. Znači, onda nema etike. Mislim, kao tako. Da se vrati samo kratko na to pitanje nezavisnih medija. Ja isto ne verujem u nezavisne medije. Ja sam interesujem što vi kažete. New York Times, je li tako, pomenuti, je jedan od pojmova vrha profesionalizma. Dobro. New York Times, kao i Washington Post, su navijači demokratske stranke. Pa ako imate Trumpa, onda... Ne, tradicionalno. Uvek pred izbore izađe veliki editorijal i u New York Times i u Washington Postu podržite demokratsku stranku. Dobro, ali onda i mediji koji naginju republikancima i onda u jednom pluralističkom društvu je to u redu. Vi sami kažete da novinari treba da imaju politički stav. Onda bi mogli da kažemo da smo mi savršeno društvo, jer ima medija koje hvale opoziciju i ima medije koji podržavaju vlast. Što je legitiman izbor. Uvijek ima mnogo više medija koji podržavaju vlast. Vraćam se ponovo na New York Times. Ono što razlikuje te medije od ovih, dakle, nije nezavisnost. Oni imaju svoje političke inklinacije, ali njihovi urednici, prvo, insistiraju da sve ono što ulazi u novine bude provereno, da bude tačno. A posjećate vi svojim stavom da pokažete da li ste za republikance ili demokrate. Ovde to ne postoji. Jer je pravo tabloida da navijaju za Dveri potpuno okej. Ali niko njima ne kaže nemojte da puštate lažne vesti, nemojte da puštate izmišljotine, nemojte da pravite neke montaže ovakve ili onakve. Dakle, mi smo daleko od profesionalnog novinarstva, a ponavljam, to nazivati novinarstvo... Ja uvek volim da kažem, profesionalno novinarstvo, to je cilj, a nezavisno ne postoji. Cela Amerika, izvinjam se, Verane, u Americi su mediji striktno podeljeni na republikance i demokrate. Fox je, recimo, republikanska televizija. Hollywood je u službi Vašingtona, od osnivanja 20. godina do dana današnjeg i tako dalje. Neshvaćen je taj termin nezavisni. On je kod nas zaživeo mnogo više u onom trenutku kada je trebalo napraviti distancu u odnosu na ono što je bilo državna propaganda, ono patriotsko novinarstvo o kojem je govorio odlično Boško. Dakle, sad, vi imate situaciju da je to patriotsko novinarstvo ima i određenu veliku dimenziju propagande. 1992. godine ja sam sreo jednu ženu koja je bila sa mnom u srednjoj školi, sedeli smo zajedno u klupi, pa ona mi kaže, znaš, kaže, meni strašno nedostaje kada nema dnevnikovog dodatka. A znamo, to je dnevnikov dodatak gdje je to bilo vrhunac, onako, to je prvi dnevnik pa puno laži i propagande, a onda je ovo je dodatak onako sa svim mogućim leševima i sa, ne znam, katastrofalnim lažima koji se pojavljivali. To je 1992. godina. I sad sam onako bio malo šokiran kad sam video ovu pomamu za ovim programom koji ide na Happy televiziji, za koji, ja mislim, ne postoji ni u Rusiji taj nivo propagande u ruskom smeru, znači za Rusiju. Onda u stvari sam shvatio da je to samo malo pomereno, dakle, interesovanje. Sad je to samo Rusija, ljudi se identifikuju sa tim i zaista jako puno njih gleda. Znači, to vam je isto kao esencija tabloida. Svi oni koji se pojavljaju tu sa svakakvim idejama, daleko od bilo kakvog zdravog razuma, sa radikalizmima, kada se okupe na toj zajedničkoj temi u kojoj se govori naše snage su u Ukrajini napreduju i mi smo, ne znam šta, ta vrsta identifikacije, to je jednostavno za jedno ozbiljno preispitivanje mnogo šire od toga šta je samo novinarstvo. Naravno, mi smo u toj jednoj velikoj spirali u posljednjih 20 godina bili negativnoj, kao, verujem, i u svijetu. A sad utrli smo profesiju kao da je najgora na svijetu. Izgubili smo supstancu. Dakle, gubi se ono o čemu je sad govorio i Boško što je definisao kao profesionalno novinarstvo. Znači, gubi se profesionalno novinarstvo. Dakle, već 20 godina ta supstanca je prelazi u druge profesije. Konsultanti u kompanijama, korporacijama, PR agencijama i tako dalje, tamo gdje ima i mnogo više novca i s druge strane mnogo manje brige. Dakle, kada ste vi stalno izloženi određenim pritiscima, i za mene je bilo ovako jedna vrlo tipična situacija u kojoj vlasnica Dožd televizije u sred tog pakla otkriva da ima rak dojke. I to je onako, znači, nešto što se nama konstantno događalo. Dakle, ta supstanca, dakle, s jedne strane su ubijali, a sa neke druge strane ljudi su umirali od toga. Bili su ubijeni na jedan drugačiji način od svog tog pritiska koji je toliko dugo trajao, od svega ovoga o čemu sad govorimo, od tih borbe protiv lažnih vesti, borbe protiv patriotskog novinarstva, borbe za neku normalnost. I mi smo tada nekako gradili tu neku paralelnu Srbiju i nastojili smo da za sebe napravimo nekakav azil u kojem ćemo imati nekakav život dostojan čoveka i nastojili smo da se razvijamo. I šta se dogodilo posle 2000-te? Sad pričamo o Srbiji. Nije napravljeno to. Pa nije. I dođe smo sada... Ali deo, da ne bi najlakše sve svaljivati, naravno, na svet politike. Deo odgovornosti pripada našoj profesiji. To je vaša teza. Novinari su doveli do ovog sada. Kako? Ako za to zlatna kolajna pripada političarima, onda mediji imaju srebrnu kolajnu, jer suviše mnogo se namnožilo novinara koji više nisu novinari, nego su čisti propagandisti, držači mikrofona ili ne znam šta. Suviše. Dakle, ja imam dovoljno godina i raso sam u jednopartijskom sistemu u kome se znali su se neke granice, ne diraj Broza, ne diraj radničko samoupravljanje, ne diraj nesvrstanu politiku i to je bilo to. Ali je mnogo novinara koji su se bavili... Sad tad bila veća sloboda medije nego sada. Ne govorim ja o slobodama, govorim o opredeljenju novinara da uče. Moj kolega koji je pratio u politici, koji je pratio penzije, javljali su mu se kada pišu zakon. On je bio zakon za zakon. Govorimo o znanju, govorimo o profesionalizmu. Toga nema više, to se gubi. Nažalost se gubi. Pa, ne bih sada stavila u tu poziciju samo novinare, možda u mnogim sferama, pa je onda kao po sistemu spojenih sudova to došlo i do novinarstva i do novinara samih. Pa me sin, medijski uposlenik, kako bih rekla, i je li se srećni zbog toga? Mama sin radi u medijima i kažem da li ste srećni zbog toga? Naravno da jesam, da srećan. Svaki lekar koji ima decu želi da mu dete bude lekar i tako dalje. Svaki zanatlija koji ima svoj neki privatni biznis želi da mu naslednik bude jedno od deteta i tako dalje. Ja sam doživio da moj sin stariji se direktno bavi medijima, a mlađi indirektno. Tako da postali smo sada klan medijski, porodični klan. Naravno, mnogo me prevazišao me u mnogo čemu. Ipak, zato sam i posebno ponosan. Naravno, tehnologija mu je išla u prilog. Ja sam bio više fizički radnik s obzirom na televizijsku tehniku onoga doba. A njemu danas televizija cela stane u jedan ranac. A jel se plašite za njega kad ode da izveštava? Kako ne, pa svaki rodnik, pa znate šta, normalan sam čovek. Kao profesionalac sam ljubomoran. A kao roditelj sam izuzetno uplašen. Ne znam, jer sam i sam hodao po tim takvim lokacijama i znam šta nosi, koliki je to rizik biti kad zuje meci oko glave. Ovdje je dosta važno pitanje tog odnosa prema ratu uopšte novinarskog. Dakle, kada imate propagandno novinarstvo i kada imate tu jednu veliku podršku ratnim zločinima, užasima, gde je tu pozicija novinara, gde je tu pozicija urednika, gde je tu pozicija vlasnika medija? Nekako, mi smo u tim 90. godinama bili, potpuno nam je bila jasna situacija u kojoj se nalazimo i bilo nam je jasno da moramo budemo profesionalni izveštači onoga kako smo mogli. Nismo mogli mnogo da idemo na teren samostalno, ali smo išli kao fikseri različitih međunarodnih medija i onda smo tako donosili materijal. Nekako smo preko drugih zemalja uspostavljali kontakt sa Feral Tribunom i Radio Zidom u Sarajevu i tako dalje, pa smo nekako pravili neki puzzle od onoga što dobijamo kao dnevne izveštaje. Ali taj odnos prema tim užasnim zbivanjima je dosta važan i ja sam ponosan na to što smo zaista imali taj snažno izražen antiratni odnos koji se nastavio i posle 2000. godine kroz to programe koji su bili veoma važni za suočavanje sa našom prošlošću i, nažalost, ni tu nismo daleko otišli. Dakle, nemamo taj proces ni završenim, ni obrađenim na pravi način. Baš sam bio šokiran juče. Neće novinari, Verane, da vam kažem, to sada, mislim, i malo i na državi. Da, dobro, sad govorimo o novinarima, nego juče su me zvali iz Sjeverina, iz porodica ubijenih, za koje tela još nisu pronađene, za koje smo mi napravili onaj dokumentarac koji je objasnio i istražio ceo taj slučaj mnogo pre nego što je završio kao sudski epilog. I naterali smo praktično da do sudskog epiloga i dođe, sada je 30 godina. 30 godina oni, dakle, nemaju, nisu mogućnosti da se sahrane tela svojih najrođenijih. I sad, ne znam, neko se raspituje za zakon o civilnim žrtvama rata. Još nije donet kod nas. Pa nema, kaže mi čovjek, kaže, pa ovdje više nema tih civilnih žrtava više. Poumirali su im u porodicama, neko je toliko ubijen da nije ni uspeo da zasnuje svoju porodicu i tako dalje. Dakle, mi izlazimo iz jednog stanja u drugo, iz jednog lošeg u drugo i sve se to preliva, stalno nešto akumuliramo i nikako ne dolazimo u situaciju da to sami sebi razjasnimo. I zbog toga ulećemo veoma lako i naivno u ovakve situacije u kojima vi, dakle, imate 90% maltene kada gledate u tiražima, u brojevima gledalaca, publike, populacije na jednoj strani u jednom ratu koji nas apsolutno ne dotiče, čak ima veoma negativne efekte ako je naša politika se nastavi ovako kao i do sada, da se glumi nekakva neutralnost u toj situaciji. Dakle, uloga i važnost novinara je i u tome da ovakve situacije do kraja razjasne na najpošteniji mogući ljudski način, naravno i profesionalni način. Mi sad kad gledamo, ništa ne dobijamo od onoga u što bismo mogli da verujemo sa terena. Dakle, na terenu zaista ima jako malo izveštača koji nam šalju pravu sliku sa tog prostora. Dakle, mi smo prinuđeni na to da dobijamo ove dve strane propagandne i da miksujemo i da pokušavamo sami da nešto o tome saznamo. A taj odnos prema zločinima je za mene veoma, veoma važan i treba da ga imamo stalno u vidu, a ne kao što smo nekada imali i ovdje situaciju da nas se to ne dotiče, iako je to 80 km od Beograda i sravljen grad sa zemljom i ogroman broj ubijenih i osakaćenih i bez domova i tako dalje. Ako mi dozvolite, ja bih, slušajući sada kolegu Jakšića i kolegu Matića, sjetio se jedne situacije iz rata u Bosni, na početku rata u Bosni. April 1992. Zvornik, i bio sam tamo na licu mesta i imao sam sreću da naiđem na pucnjavu i tako dalje. Sve sam to snimio sam. Dvoje starijih ljudi kao žrtve na pragu njihove kuće. U Zvornik kada su ušle Arkanove jedinice. Kada su ušle Arkanove jedinice. Kada su ušle Arkanove jedinice, ali to nisu uradili Arkanovci, nego ovi drugi dobrovoljci. Prema mojim saznanjima, nemojte mi sad da... Samo pitam kada je bilo. Slučaj nije bitno. Stradali su ljudi. Ja sam u originalnom tekstu rekao da su rastradali civili. Tu istu slika, pošto sam radio u agenciji, koristila je televizija Beograd i televizija Beograd je pokazala te civilne žrtve i apostrofirala srpske žrtve muslimanskog terora. A BBC, Martin Bell, je koristio iste te slike i rekao je kako su to muslimani žrtve srpskog terora. Znači, potpuno isto. Ja sam onda imao priliku, sreću da držim neko predavanje studentima novinarstva u Švedskoj i poneo sam taj primjer i pustio sam im sliku. I to bez tona. I pitao sam studente šta mislite ko su žrtve. 90% je graknulo muslimani, Srbi su ih ubili. Otkud taja? Narativ tih medija, da. Mediji su kreirali mišljenje o nama i tako dalje. Tako da, mnogo je složeno pitanje. Ja mislim da je u našoj zemlji još i dobra situacija. Gospodin Jakšić je rekao da Rusi su brutalno ugasili neke medije. Pa zapadna Evropa je, odnosno Zapad je brutalno pogazio sve rusko. Ne samo medije. I književnost, i operu, i klasičnu muziku i slikarstvo, sve. Čak i mačke nisu smele da se takmiče. Plave ruske mačke, da. U svakom slučaju se ne uklapa u civilizacijske vrednosti koje Zapad promoviše. Kad to uradi Putin, onda vas to nešto mnogo ne iznenadi, jer to očekujete od jednog orijentalnog despota, ali te greške koje su se tokom Ukrajinskog rata čini mi se da se tu stvar sada smirila, što je dobro, ali je zaista bilo, ja lično sam bilo me sramota kada sam čitao to da se zabranjuje Dostojevski, Čajkovski, to je... Dakle, do čega sve rat može da dovede. Dakle, neslučajne su mogućnosti rata. Ali da se vrati na našu osnovnu temu, čini mi se šta je poruka ovog filma. Nisu mediji zabranili poruka ovog filma je da ne treba odustati od hrabre borbe za svoju profesiju, za osnovne postulate te profesije, a da li se na tom putu izgubi bitka, pa to se događa. Ali ovaj film ima jednu, bez obzira na loš kraj, ali on ima jednu zaista dobru i snažnu poruku. Naše kolege rade još uvijek. Dakle, Dožd emituje svoj glas i to je dosta važno. Iz Rige nešto. Važno je i zbog budućnosti Rusije i zbog te poruke koja je vezana i koju primaju sigurno i građani u samoj Rusiji. One o kojima je govorio Boško na početku, koji sve više i sve češće i sve ih je više koji znaju o tome šta se događa i sigurno ih dodiruje i sam rat sve više i više i naravno na svojoj koži to osjećaju. Tako da mislim da je jako važno da se ne posustane i da se uvijek pronađe nekakav novi način. Koliko god su ove nove tehnologije napasti, koliko god su zla nanele, one pružaju nekakvu šansu da vi funkcionišete i kada nemate standardne klasične medije i uslove za medijski rad. I koji je vaš zaključak? Jednostavno, vratiti se osnovnim postulatima profesije. Ništa više. Hvala vam. priči nikada kraja, ali moramo negde završiti, probijamo termin. Hvala vam što ste bili naši gosti. Ludvig Borne, nemačko-jevrijski pisac i satiričar, je rekao da vlade koje ne dozvoljavaju slobodu govora, kako se ne bi širila istina koja je za režim teret, rade istu stvar kao deca koja prosto zatvore oči misleći da ih tako niko neće videti. Gledali ste još jednu priču o priči. Nastavljamo sljedećeg ponedeljka. Budite sa nama.